Naš gost je profesor Marko Vučetić, predsjednik gradskog vijeća grada Zadra i profesor na Sveučilištu u Zadru i bivši saborski zastupnik, kojem se obraćamo zbog vrlo aktualnih tema ovih dana u gradu Zadru po pitanju veličanja fašizma, ali i zabijanje glava u pijesak. Imamo najnoviji trenutak da je vaš kolega iz vijeća gospodin Daniel dobio udarce. Kako se komentira ta situacija? Je li postoji nekakva javna osuda takvog čina od ljudi koji bi mogli to komentirati ili makar osuditi? Zadar je već dugo depersonaliziran grad i to je grad u kojem se povukla povijesna istina, ali i jedna humana potreba da se čovjeku priđe, pogotovo kad je u pravu. Daniel Radeta je u ovom slučaju potpuno u pravu. On je u dosluhu sustavom Republike Hrvatske i sa zakonima. Budući da želi živjeti u gradu kojim će se poštovati zakoni i Ustav Republike Hrvatske odlučio se obračunati vizualno i simbolički sa svim onome, onime što ne pripada Republici Hrvatskoj, a to su fašistička obilježja reagirao sam samo ja kao predsjednik gradskog vijeća i osoba koja je aktivna u javnom životu. Gradonačelnik Dukić je nemušto reagirao jer je taj napad na Danijelovu Radetu povezao sa svojim nemirenjem i da se nosi s onim što se događa u vijećnici gradskog vijeća, a to je demokracija i pluralizam. Ostale političke opcije su zarobljenici sadašnjeg stanja, a to je hrvatstvo koje je prožeto navijačkim skupinama i hrvatstvo koje je potpuno oteto jednim nacionalističkim diskursom. Tako da je Daniel Radeta ostao gotovo usamljen u gradu Zadru koji tek treba postati hrvatski grad u kojem će se poštovati ustavne vrednote, a jedna od tih ustavnih vrednota je i antifašizam. Kad smo kod toga, dakle, vi ste poput i radite ukazivali na potrebu uklanjanja tih fašističkih obilježja, konkretno u fokusu medija već neko vrijeme su dva, to je mural na bulevaru i to je ploča Ustaškom sinu, dakle, ništa se nije promijenilo oko toga nije se promijenilo i neće se promijeniti. pa ja predlažem da stvar potpuno dovedu do apsurda, a to je sad kad se donosi novi prostorni plan da je ona spomen ploča ustaškom sinu da se preimenuje i pretvori u groblje ustaškim vojnicima. Da vidimo hoćemo li se i na taj način uspjeti suočiti s time u kakvom kakvim putem smo krenuli kad netko ode na neku povijesnu postaju pogotovo, pogotovo ako je ta povijesna postaja poražena i neistinita kao što je povijesna postaja ustaških sinova onda više nikamo ne možete otići ne možete razgovarati s onima koji su zapeli u povijesti kao gubitnici i svoje gubitništvo bi htjeli prikazati kao dobit i kao vrednotu u sadašnjosti sadašnjim generacijama dakle ja bih stvari doveo do apsurda a absurd je ili da to pretvorimo u Ustaško groblje ili da moguće to pretvorimo u nekakvu rutu kojim ćemo turistima pokazivati pa da se tamo pronađe nekakav kustos koji će tumačiti našu nemoć da budemo povijesni pobjednici, a povijesni pobjednici su oni koji su porazili Ustaške sinove. E, gospodin Radeta je šesti put napadnut ovaj put je tjelesno i sa svom djevojčicom kad je bio u parku. Uh, je li trebao prije reagirati, prijaviti sve te prijetnje, verbalne? Uh, bili se spriječilo ovo što se sad zadnje dogodilo? Uh, bi. Daniel Radeta je javno reagirao i oni koji su zaduženi za javni red i mir trebali su shvatiti da u ovakvom gradu kad netko javno progovara o tim temama koje su neuralgične, da je bilo potrebno da i oni reagiraju i da pruže unaprijed zaštitu i da educiraju vječnika Radetu što u konkretnom slučaju treba poduzimati ukoliko mu netko prijeti. Zanimljivo je da su mu prijetnje izrečene i na verbalnoj razini, da ga se na toj verbalnoj razini mu se prijetilo i sa silovanjem, što potpuno odgovara mom pojmanju nacionalističkih politika i nacionalizma kao silovateljske aktivnosti. Nacionalizam nije ništa drugo nego silovanje povijesne istine, morala, etičnosti i humanosti. U konačnici je to sve rezultiralo i fizičkim nasiljem, da je Danijel Radeta primio udarac, jer nacionalizam nanosi i fizičke udarce i u konačnici da ovo nije zaustavljeno onda bi Daniel Radeta bio uh, suočen i s time da bi bio socijalno izoliran i da bi bio prekriven metafizičkim ništavilom, odnosno da bi njegova prisutnost u gradu Zadru bila nepoželjna. On je sa svojim političkim i osobnim integritetom se tome suprotstavio i na svu sreću dobio je podršku institucionalnu jer je policija reagirala, odjetništvo je reagiralo i počelo se sankcionirati prekršitelje zakona. Vi ste pisali o kristalnoj noći u Zadru 1991. godine. O tome se malo priča, tada su Srbi bili na meti, a sada su došli čini se i po Hrvate. A, da. A, moja teza je da je Daniel Radeta napadnut u Zadru po nacionalnoj osnovi. On je napadnut ne zbog toga što je Srbin, nego zbog toga što je Hrvat u gradu u kojem se ne smije biti Hrvat jer oni koji surađuju s nacionalističkim konceptom povijesti nemaju nikakve veze sa hrvatskim identitetom. Kristalna noć u Zadru je noć u kojem, koliko mi je poznato, od javnih osoba sam samo ja progovarao. To je 2. svibnja 1991. godine se počela formirati jedna nacionalistička masa koja je odlučila porazbijati, uništiti opljačkati sve ono što im miriše na bilo kakvo srpstvo. To smo trebali prepoznati kao opasnost, zato što biti srbin znači imati nacionalnu pripadnost. Oni koji ispričavaju da Srbi budu Srbi neće niti dopustiti da Hrvati budu Hrvati, jer nima nacionalni identitet smeta a njihov identitet je rušilački, on je pljačkaški, to je identitet mase s kojom napokon trebamo izaći na kraj. Je li tu zaista samo riječ o bučnoj manjini ili o jednoj prešutnoj većini koja ima potporu mnogih? Riječ je o manjini, ali manjini koja iznosi stavove koje im je netko na razini jednog odjeka mase rekao to je manjina koja živi u potpunoj laži, to je manjina koja živi u kukavičluku, manjina koja se nije u stanju suočiti smisalnim i verbalnim sadržajima, nego sve ono što doživljavaju kao ugrozu, kod njih potiče refleks da drugoga unište. Ono što je poraznije za Zadar i za Hrvatsku je što šute institucije. Mi imamo sve učilište koje šuti, mi imamo ustanove u obrazovanju koje šute, imamo, nažalost, i religijske zajednice koje šute. Mi smo u 30 godina države uspjeli korumpirati institucije, uspjeli smo korumpirati naš moral i uspjeli smo korumpirati i bogove na nebesima. Ukoliko ne napravimo dekonstrukciju te naše nemoći i šutnje, ukoliko ne progovorimo, mi ćemo ovaj naš svijet pretvoriti u svijet u kojem bivaju ljudi koji nikad u životu nisu progovorili. Nama su potrebni humani logopedi. Logopedi koji će nas naučiti da progovaramo ljudskim jezikom i da go progovaramo o humanim vrijednostima i da se za te vrijednosti zalažemo. Je li to nudite kao jedno od mogućih rješenja ove situacije i ima li rješenje? Postoje rješenje, jer ovo što je Daniel Radeta napravio i ono o čemu sam ja govorio u javnosti, u ostalom i o Kristalnoj noći, jest upravo rješenje. Jer u prostor tišine je ušla istina. U prostor tišine je ušla istina o tome što Hrvatska treba biti i to je naš imperativ. Imperativ Radete i mene je da nikada ne zašutimo, a imperativ drugih bi trebao biti da razviju nostalgiju prema izgubljenoj ljudskosti i da progovore. Dakle, nakon e, tornadovih akcija, e, murala i anonimnih e, priopćenja medijima, e, podršku su im dali veterani HOSA i gospodin Skeo među njima stali su tamo pred mural i imali su šta reći. Kako komentirate općenito takvu situaciju, naravno i također sa znamenjem koje nije prikladno? Pa sama potreba da netko vlastitu životnu aktivnost obilježi na nekom zidu je potreba koju sam ja nazvao aneksom špilskog slikarstva to je nešto što pripada prahistorijskom čovjeku. Ako netko smatra da mu je življe ono što se nalazi na bilo kojem zidu od onoga što se nalazi u njegovoj nutrini, onda ima ozbiljan problem. To je problem s kojim su na kraj uspjeli izaći prahistorijski ljudi jer su evoluirali. Oni koji se danas napajaju sa tim špilskim slikarstvom oni tek trebaju evoluirati. Upravo i tog vojnika koji se nalazi na moralu, ja sam nazvao neevoluiranim vojnikom, budući da nema hrvatska znamenja, to je ili predhrvatski ali svakako ne hrvatski vojnik. Njemu tek treba a, a, ga otvoriti prema evolu, evoluciji, isto kao što one koji su u stanju životom braniti nešto što se nalazi na zidu, a, treba također prepustiti evoluciji da nadrastu to svoje očajno stanje. Kad promatramo Skeju, ja sam ironijski njegov a, dolazak u Zadar promatrao kao dolazak čovjeka Čiji brk počinje s prvim bijelim poljem. Jer ako promatramo dakle, njegovu uh, vizualnu karakteristiku onda je pitanje hoćemo li ga shvatiti ozbiljno ili ćemo se prepustiti salvama svijeha. A ja uh, predlažem da ipak shvatimo ozbiljno jer se radi o onemočalom čovjeku koji pokušava ostvariti moć vlastog diskursa, a to je diskurs uh, poraza uh, u koje ne smiju ući mlađe generacije. Pohvalno je što u Zadru nema dovoljno takvih skeja, nego tog jednog jedinog skeju trebamo razvoziti po čitavoj Hrvatskoj, pa se nadam da se skejo i skeje po Hrvatskoj neće razmnožiti. Hvala vam najljepše na razgovoru.